Vukovar Film Festival ove će godine doživjeti punoljetnost. Za 18. izdanje VFF-a organizatori žele još veću vidljivost nego do sada. Promocije će se za Vukovar Film Festival održavati diljem Slavonije, a i želja je direktora Puharića i njegovih suradnika okupiti audiovizualne umjetnike i radnike. Mislimo da stvarno moramo udružiti snage i tog, na tom kulturnom polju i svih entuzijasta koji žive u Slavoniji, tako da ćemo mi tijekom proljeća i pred samo ljeto imati predstavljanje i gostovanje u Slavonskom Brodu, Đakovu, Županji, Vinkovcima, Osijeku. Radilo se i radit će se i dalje na međunarodnoj vidljivosti festivala, gdje smo evo prošle godine uspjeli imati filmove iz svih 10 zemalja, znači Hrvatska plus 9 podunavskih zemalja, i dogovaramo partnerstva sa festivalima poput mađarskog ATAF-a, što smo već dogovorili. Prošlogodišnji VFF bio je, kaže direktor Darko Puhari, 4 do 5 puta više posjećen nego inače. Popraćenost u medijima bila je dobra, a ove godine vodstvo festivala to samo želi proširiti. Ulažemo puno u digitalne medije i evo izrađujemo mobilnu aplikaciju VFF-a, gdje će stvarno biti vrlo jednostavno i online kupovina informacije i pregledati trailere, programi i sve naći sebe. Mladi su nam budućnost i imamo taj dio zadatka da publiku, već standardnu filmsku, povežemo i sa mladima. Festivali itekako imaju budućnost, smatra Puharić, iako se dobar dio filmskog sadržaja konzumira na streaming servisima. Filmski festivali imaju svoj čar, pogotovo filmski festivali koji se održavaju na otvorenom. Nema puno takvih festivala, ali evo, ovo što smo mi imali u Perivoj dvorca Elc, ta barokna jezgra, pa Mozartova glazba uz čarobnu frulu što smo otvorili festival. A taj jedan vanjski ambijent sigurno daje ovaj svoje čari i festivalski duh se osjeti. Razni festivali imaju, svako ima svoj neki stil, tako da evo mi gajimo ovaj jedan stil koji ide prema tom jednom sad svečanijem pristupu. Vukovar Film Festival održat će se u razdoblju 28. kolovoza do 1. rujna, a zemlja partner je ove godine Njemačka.